U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Danas je treći dan devetnice Božanskom milosrđu. Isus je tražio svete Faustine. Da mu danas mi prinesi sve vjerne i pobožne duše i uroni ih u more mojega milosrđa. Ove su me duše krijepile na mojem putu muke. One su mi bile kapljica utjehe u moru gorčine. O krvi i vodo što potekoste iz srca Isusova, kao izvor milosrđa za nas, uzdamo se u te. O krvi i vodo što potekoste iz srca Isusova, kao izvor milosrđa za nas, uzdamo se u tebe. O krvi i vodo što potekoste iz srca Isusova, kao izvor milosrđa za nas, uzdamo se u tebe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijom Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od ono će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga tvojega Sina, Gospodina našega Isusa Krista, kao zadovoljštinu za svoje grijehe i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milostiva nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milostiva nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milostiva nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milostiva nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milostiva nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdan nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrda nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga tvojega Sina,
Gospodina našega Isusa Hrista, kao zadovoljštinu za svoje grijehe i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Tvojega Sina, Gospodina našega Isusa Hrista, kao zadovoljštinu za svoje grijehe i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Tvojega Sina, Gospodina našega Isusa Hrista, kao zadovoljštinu za svoje grijehe i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu. Vječni Oče, prikazujemo Ti tijelo i krv, dušu i božanstvo preljubljenoga Tvojega Sina, Gospodina našega Isusa Hrista, kao zadovoljštinu za svoje grijehe i grijehe cijeloga svijeta. Po pregorkoj muci Isusovoj, budi milosrdna nama i cijelome svijetu.
po pregorkoj muci Isusovoj. Ljudi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijete. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijetu. Po pregorkoj muci Isusovoj. Budi milosti za nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Sveti Bože, sveti jaki Bože, sveti besmrtni Bože, smiluj se nama i cijelome svijetu. Zazivi Božje milosrđu. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše, sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Božansko milosrđe, ti najveće svojstvo Božje, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, nedokučiva ljubavi posvetitelja, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, izvore koje izvireš iz patnja presvetoga trojstva, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, ti izrazu najveće Božje moći, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje si se objavilo u stvaranju nebeskih duhova, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje si nas izništavila, pozvalo u život, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje obuhvaćaš čitav svijet, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje nam daruješ besmrtan život, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje nas zaštićuješ od zasluženih kazna, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje nas oslobađaš od bijede grijeha, uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje nam u riječi što je tijelo postala, daruješ opravdanje. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje se na nas izljevaš iz rana Kristovi. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje nam izbireš iz presvetoga srca. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, koje si nam dalo presvetu djevicu za majku milosrđa. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, neizmjerno u svim tajnama Božim. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, biti po ustanovljenju crkve koja obuhvaća cijeli svijet. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, vidljivo ustanovljenju i dijeljenju svetih sakramenata. Uzdamo se u tebe.
Božansko milosrđe neograničeno u sakramentu krštenja i pokore. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe neizmjerno u sakramentu oltara i svećeništva. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje si nas pozvalo k svetoj vjeri. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe u obraćenju griješnika. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje posvećuješ pravednike. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje usavršuješ svete. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe vrelo bolesnicima i patnicima. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, utjeho i blago svi oni koji su skršena srca. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, ufanje oni koji očajavaju. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje uvijek i svugdje pratiš sve ljude. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje nas ispunjaš milostima. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe mire umirući. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje nas čuvaš od paklenoga ognja. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe koje olakšavaš patnje dušama u čistilištu. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, ti slasti i neizmjerna radosti sviju svetih. Uzdamo se u tebe. Božansko milosrđe, neiscrpivi izvore čudesa. Uzdamo se u tebe. Jaganče Boži, koji si nam iskazao najveće milosrđe, umirući na križu. Oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji se milostivo žrtvuješ za nas u svakoj svetoj misi. Usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta u svom neizmjernom milosrđu. Miluj nam se. Bog je milosrdan i pun samilosti, spor na srđbu i pun dobrote. Zato ću dovijeka klicati milosrđe Božansko. Pomolimo se. Vječni Oče, čije je milosrđe neistraživo i čije je blago smilovanja neiscrpivo, milosno pogledaj na nas i umnoži u nama svoje milosrđe, da u teškim vremenima ne očajavamo i ne budemo obeshrabreni, nego se predamo s velikim povjerenjem u Tvoju svetu volju, koja je sama ljubav i milosrđe po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Kralju milosrđa, koji nam s Tobom i s Duhom Svetim iskazuje milosrđa u sve vijeke vijekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Thank you.
Oca i Syna i Ducha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Braćo i sestre, okupili smo se danas na nedjelju Uskrsnuća Gospodnjeg. Na početku ove svete mise molimo Boga da nam oprosti naše grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Jesus, Christ.
molimo se. Bože, ti si danas po svojem jedinorođencu pobjedio smrt i nama otvorio pristup vječnom životu. Zato slavimo blagdan njegova uskrsnuća. Obnovi nas, molimo, svojim duhom i daj da mi uskrsnemo u svjetlo života. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje dijela apostolskih. U one dane prozbori Petar i reče: Vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji judejskoj i Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na drvo. Boga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje, ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovjedati narodu i svjedočiti: Ovo je onaj kojeg Bog postavi sucem živih i mrtvih. Zanj svjedoče svi proroci, da tko god un vjeruje po imenu njegovu, prima oproštenje grijeha. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Gospodnja se uzdignu desnica, Gospodnja se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivati dijela Gospodnja. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Kamen koji odbaciše graditelji,
postade kamen zaglavni. Gospodnje je to dijelo, kakvo čudo u očima našim. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, ako ste su uskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim, da umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Svetoj žrtvi uskrsnici dajte slavu krštenici. Janje ovce oslobodi, Krist nas grešne preporodi. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta, vođa živih pade tada i živ živcat opet vlada. Mario, o reci što je, što ti oko vidjelo je? Grobja vidjeh Krista Boga, svjetlu slavu uskrsloga, anđele i platno bijelo u kom bješe sveto tijelo. Ufanje mi uskrslo je Krist, moj Gospod i sve moje. Pred vama će tamo gdje je cvjetna strana Galileje. Znamo da si doistine uskrsnuo Božji sine, pobjedniče kralju divan, budi nama milostivan. Pasha naša, zato svetkujmo u Gospodinu. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Prvoga dana u tjednu rano ujutro još za mraka dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen z groba dignuo. Otrči stoga i dođe k Simonu Petru i drugom učeniku kojega Isus ljubio, pa im reče: uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. S
Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar koji je išao s njima i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijem na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob, i vidje i povjerova, jer oni još ne upoznaše pisma, da Isus treba da ustane od mrtvi. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, danas je Uskrs, Gospodin je ustao iz mrtvih. Uskrsnuo je na novi život, kojega mi nikako svojom ograničenošću i mogućnošću razuma ne možemo dohvatiti. Koliko god se borili s time, to ne možemo nikako dohvatiti. Ono čime možemo dohvatiti Isusovo uskrsnuće jest naša vjera. Isusov grob ostao je prazan. Snaga smrti i groba nije ga mogla sačuvati u svome krilu, jer je Isus ljubio iznad svake ljudske moći i sile. Grob nije mogao sačuvati onoga koji je na križu svojom ljubavlju pobjedio smrt. Njegova smrt nije pobjeda nad njegovim neprijateljima koji su ga osudili, potom razapeli, ubili, nego je pobjeda ljubavi nad mržnjom. Pobjeda života nad smrću. Isus nije htio nikoga poraziti, nikoga poniziti. Nije htio sebe ni opravdati, ni uzvisiti. On je izvršio samo volju Oca Nebeskoga. Volju koju je Otac za njega predodredio. Njegovo je uzdignuće na križ najveća proslava Oca. A Otac je upravo svoga Sina proslavio u daru uskrsnuća. Danas je Uskrs. To je molitva crkve. Ona želi da Isus i danas uskrsne i zablista svojim punim sjajem, te zaživi novim životom svim ljudima ovoga svijeta. Crkvi uvijek treba iznova jedna životvorna snaga Kristova uskrsnuća da svjedoči ljudima svih vremena o miru i ljubavi. Potreban joj je uvijek životvorni duh za sve njezine udove, da ih ona ima istu ljubav koja izvire iz Kristova srca. U razjedinjenom svijetu crkva je pozvana da ljudima svjedoči da je moguće živjeti u miru u svijetu mržnje i rata. Crkva je pozvana svjedočiti o praštanju i pomirenju. To može samo vjerom u Krista uskrsnuloga i snagom njegovog životvornog duha. Uskrsnuće Gospodnje i njegova snaga potrebna je srcima svih koji više ne vjeruju u smisao i snagu prijateljstva i stvarnost dobrote. Potrebna je svima onima koji misle da praštanje, slabost,
da mogu sami sebi osigurati život nasiljem i ratom. Upravo danas nam je na osobit način potrebna snaga Krista uskrsnuloga, snaga koja prkosi svakom zlu i svim zlim silama. Molimo da Gospodin uskrsne u onima koji su dopustili da ih obuzme mržnja, zlo. Molimo da uskrsne i u nama svaki puta kada dopustimo da klica zla mržnje i osvete dotakne prostore naše duše. Znamo, ponekad smo krhki i slabi i dopustimo tom zlu ponekad da djeluje preko nas. Danas je Uskrs. To je naš blagdan. Mi smo Isusovi učenici. Neka i uskrsne Isus u nama, svojim učenicima. Koliko smo se puta i mi nadali, koliko smo puta iščekivali ono što nam nije moglo biti dano. Kada su nam potonule sve lađe, koliko smo puta željeli se vratiti ponovno na star. Neka uskrsli Gospodin, Gospodin ukloni u nama sve staro. Neka nam podari novu nadu, novu snagu da slijedimo njega, da ga shvatimo u tajni njegovog vazmenog otajstva, u tajni njegove smrti i uskrsnuća, koji nije poradi nekog drugog, nego poradi mene i tebe. To je sve učinio Gospodin poradi nas, jer nas ljubi, jer nas voli. Najveća tragedija ovog svijeta je što ta ljubav nije i danas dovoljno ljubljena. Toliko se trsimo u prsa da smo veliki Hrvati, katolici, vjernici, a već smo se pokazali u ovim svetim vremenima koliko smo vjerni i odani dragome Bogu. Koliko shvaćamo otajstvo vjere, otajstvo crkve koje nam se neprestano otkriva. I dalje ta ljubav nije ljubljena, reći će sveti Franjo. I dalje bi mogli plakati pred tom ljubavlju koja i dalje nije dovoljno ljubljena. Kako je uskrsnuće Gospodinovo potrebno našim zajednicama, našim obiteljima. Ima toliko mladih ljudi koji se boje braka, koji ne žele osnovati obitelj. Neka uskrsli Krist i njima poruči što je rekao svojim učenicima na dan uskrsnuća. A rekao im, ne bojte se, ja sam. Koliki su se danas i umorili, braćo i sestre, u svojoj bračnoj ljubavi i misle da nema više snaga praštati i miriti se, pomiriti se. Šta kaže Isus? Ma mir vama. Koliki su razočarani ponekad svojom vlastitom djecom? Imali su svoje vlastite vizije, planove. Djeca su krenula svojim drugačijim putem. Neka takvima ne ponestane snage da prihvate i vole svoju djecu takva kakva jesu. I neka im ne nestane vjere da jedino Isus može učiniti u srcima njihove djece ono novo što oni od njih priželjkuju. Često puta se mučimo s time i postavljamo si pitanje, jesmo li dovoljno nekoga poučili u vjeri, jesmo li dovoljno učinili za njega? Dao si mu temelj, dao si mu osnovu. Na tebi je da prepustiš Bogu, da prepustiš onome koji je uskrsnuo danas za nas. A on će s vremenom spoznati i upoznati Gospodina, kada mu pokuca na njegova srca, na njegova vrata, kada ga Gospodin dotakne. Sada živi u ovom svijetu koji je opterećen novcem, koji je opterećen svim drugim stvarnostima gdje Boga nema. I čovjek ne vidi dalje od toga. Čovjek ne može prepoznati Boga gdje je mamona preuzeo svoju vlast. Kada mamona preuzme svoju vlast, tada čovjek ne vidi ništa dalje osim novca. To je jedino što vidi.
Tu jedinu slavu čovjek u datom trenutku vidi. Ali kada čovjek spozna da nije samo u novcu i da ne može novcem kupiti ništa, ništa ne možemo kupiti novcem. Ni vjeru, ni Boga, ni nikoga ne možemo kupiti novcem. Možda danas vidimo kako poneki možda misle da ako je neko nekome nešto platio, pa nažalost i u crkvi ili nekome za sakramente ili ne znam što, pa onda misli da može kupiti Boga. Boga se ne može kupiti. Bog je neizmjerni dar tebi i meni. I ako ga prihvatim i nosim u svome životu, to je najveće bogatstvo koje si stekao u svome životu. Nema većeg bogatstva u tvome životu doli živoga, uskrsnuloga Krista imati. Pa neka evo taj uskrsnuli Krist kojega danas slavimo zaživi za vašim obiteljskim stolom, zaživi u vašim obiteljima koje su razjedinjene. Nema vas svake nedjelje svi skupa. Zaboravilo smo više na zajedništvo, na obiteljsku ljubav, na obiteljsko zajedništvo. Sve nam je to postalo strano. Svi mi bježimo, imamo posla, nemamo vremena. Doći će trenutak kada ćemo stati pred Boga. Zamislite kada bi dragi Bog rekao onoliko puta koliko smo mi rekli ne imamo vremena, rekao za nas: e, bajo moj, nema sad vremena za tebe, prošlo je vrijeme. Imao si priliku izgraditi se za ovaj trenutak, nisi stigao, nema vremena više za tebe. Nadamo se da će ipak biti vremena i da ćemo se izgraditi, da ćemo to vrijeme izgraditi za sebe i za svoju dušu i za svoje srce. Gospodin želi uskrsnuti upravo u tvome srcu. Možda smo i umorni i opterećeni, ali Gospodin želi biti dio tebe. Gospodin ne želi odustati od tebe, zato ustraj na tom putu, ne boj se, ja sam. Amen. Draga braćo i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijom Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu i spovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Slaveći Kristovu pobjedu nad grijehom i smrću, uputimo svoje molitve nebeskom Ocu, da i nas učini dionicima novoga života. Recimo mu zajedno: usliši nas, sveti Oče. Usliši nas, sveti Oče. Za crkvu,
kojoj si u euharistijskom tajstvu ostavio trajan spomen Kristove muke, smrti i uskrsnuća, da bude razlomljeni kruh za mnoštvo onih koji podnose nevolje i stradanja, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za papu našega Franju, biskupa Antonija, sve biskupe, svećenike i đakone, koje si pozvao u svoju službu, da uvijek odvažno navještaju nadu u vječni život, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za kršćane koje si po kupelji preporođenja pridružio svojem narodu, da budu istinski navjestitelji vjere i nade svima koji traže pravi smisao svojega života, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za ljude kojima je povjerena briga za opće dobro, da brižno bdiju nad duhovnim vrijednostima koje su duša kulture i civilizacije svakoga naroda i plemena, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za ovu zajednicu koju okupljaš oko svoga svetoga stola, da tvojom milošću živi kao dijete svjetlosti i raduje se Kristovoj pobjedi, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Za našu pokojnu braću i sestre koji su završili svoje ovo zemaljsko putovanje, da ih učiniš dionicima uskrsnuća svoga sina, molimo te. Usliši nas, Sveti Oče. Gospodine Bože, ti si uskrsnućem svoga ljubljenog sina uništio grijeh i smrt, te sve ljude pozvao na novi život u svjetli istini. Ispuni nas, molimo te, svojim duhom i daj nam milost da živimo kao svjedoci novoga neba i nove zemlje. Po Kristu, Gospodinu našem. Sve mi zagrije, o Bože.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primi, o Gospodin, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, dar što ga na dan bazma radosno prinosimo za žrtvu, kojom se tvoja crkva nanovo rađa i hrani. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodi s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. O, istinu je dostojna i pravedna, prava i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oču, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Po njemu se za vječni život rađaju djeca svjetla i vjernima se otvaraju rajske dveri, jer naša je smrt iskupljena smrću njegovom, a u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsnuo. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njim anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka. Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Thank you.
Isto tako, pošto večeraše uze kalenš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Entonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji ustoše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom povučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom tvojim. Pružite mir jedni drugima.
Evo jaganca Božijeg, evo ono koje oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Yeah.
Molimo se. Bože, obnovio si svoju crkvu vazvenim otajstvima, štiti je strajno svojom dobrotom i privedi k slavi uskrsnuća po Kristu Gospodinu našem. Poslušajmo kratko obavijesti naše crkve. Danas slavimo svetkovinu uskrsnuća Gospodine našega Isusa Krista. Isus Krist je svojim uskrsnućem pobjedio grijeh i smrt. Kršćanin je pozvan da krštenjem započne svoje uskrsnuće. Valja mu već sada postati novim čovjekom. To je zadatak cijeloga života, nastojati suobličiti se Gospodinu Isusu Kristu svakog dana sve više. Svima vama i vašim obiteljima neka je sretan i blagoslovljen Uskrs. Sutra svete mise na uskrsni ponedjeljak su u 10 sati. Sljedeći tjedan ured neće raditi. Jedino ako je nešto hitno i važno i bitno, možete nazvati mene. Ako da, možete zvati na župni ured, ali neće se niko javiti osim Duh Sveti. Ako se uspije. Obavijest za Hrvatsku zajednicu u Sidneju. Poznati dobročinitelj gospodin Marko Franović organizira veliki prvi u povijesti Hrvatske zajednice Australije izborni skup povodom dolazećih izbora za zastupnike u Hrvatskom saboru sljedeće nedjelje 7. travnja u Hrvatskom klubu Kralj Tomislav u 3 sata popodne. Svi ste pozvani i dobrodošli. Što nas kao zajednicu najviše muči o ostvarenju prava glasa na izborima Republike Hrvatske, kako glasati, praktična pomoć sa obrascima za registraciju, za glasanje na dan izbora, vaše potrebe prijevoza do konzulata na dane glasanja, video veza sa domovinom Hrvatskom i drugom što je u ovo vrijeme zanimljivo za vas, pa evo koji želite i možete, dobro došli. Što imamo sad na kraju svete mise? Boži blagoslov, idemo svojim kućama. A ne, ne, fali blagoslov jela. Bez toga ne bi išlo, jel da? Može, prvo ustanimo i pomolimo se za blagoslov jela, a nakon toga ćemo Boži blagoslov za sve nas. Pomolimo se. Svemogući Bože, ti si htio da učenici u Emausu prepoznaju Krista uskrsnuloga u lomljenju kruha. Blagoslovi ovu hranu, ovaj kruh, meso, jaja, da mi koji ga blagujemo danas i svakoga dana našeg života, s vjerom susrećemo Tvoga uskrsnuloga Sina, od njega primamo kruh života, te po njemu i sami dostignemo slavu uskrsnuća, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Kranice neba, raduj se, kranice neba.
veseli se i raduj se, Djevice Mario, aleluja. Jer je uskrsnuo Gospodinu istinu, aleluja. Pomolimo se, Bože, koji si se udostojao razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj, molimo te, da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. U ovom svetom vazmenom danu blagoslovio vas svemogući Bog i čuva od svakoga grijeha. Amen. Bog vas je obnovio uskrsnućem svoga jedinca, on neka vam daruje i besmrtnost. Amen. Nakon blagdana muke Gospodnje, vi što radosno uđaste u vazmeno slavlje, prispjeli sretno svi zajedno vječnom uskrsu. Amen. I blagoslov Boga svemogućega Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru, aleluja, aleluja.